Davne 1950. u Dubrovniku je utemeljen jedan od najvećih i najpoznatijih kulturnih festivala na ovim prostorima. Riječ je dakako o Dubrovačkim ljetnim igrama, koje za izvođače znače prestiž, a za posjetitelje neponovljivo iskustvo umjetnosti, arhitekture i atmosfere koja se rijetko viđa. Aj, nisam mogla nesređena doći. Aj, ovo počelo. Otvaranje je počelo. Aj, no, prostite. Dobraveće, Dubrovniče. Dobraveće, grade. Najljepše pozornice rezervirane za najveće svjetske umjetnike i tako već nevjerojatnih 69 godina. U svijetu u kojem kultura, nažalost, nikad nije na prvom mjestu, Dubrovačke ljetne igre pravo su čudo, jer sve ove godine ne pristaju na manje. Upravo suprotno. U usporedbi sa bilo kojim drugim festivalom na svijetu ima najviše prizorišta koji su zaista duboko ukorijenjeni u ovu povijest i baštinu. I koliko su današnje ljetne igre slične onima tada, prije 69 godina? Pa one su slične, naravno, po svojem tematu, po svojoj poetici, po tome što publiku uvijek veseli jedno te isto, što je zapravo i sreća, iako se stvari mijenjaju, a to su koncerti, dobri koncerti, veliki koncerti sa simfonijskim orkestrima i zborovima, potom naravno recitali u Kneževom dvoru, kazališne predstave, plesne predstave, a ove godine smo se pokušali okrenuti još i više popratnom programu koji se zove Ključevi od grada za razvoj publike, kako bismo na neki način dali do znanja da se stvari mijenjaju i da moramo uložiti u razvoj nove publike i novih nekih strujanja. Gleda, ali je isprigan, ali je ispečen. Imaše njeku hrustu na sebi koja mi oči zanošaše, srce mi veseljaše, apetit mi otvoraše. Postoji li velik broj turista koji dolaze isključivo zbog ljetnih igara? Ovakvih turista je sve manje koji dolaze samo isključivo zbog Dubrovačkih ljetnih igara i mi zapravo na neki način bismo voljeli jako vratiti taj trend natrag da se zaista zbog jednog kazališnog događaja ili nekog ekskluzivnog koncerta ciljano dolazi u Dubrovnik. Međutim, vi ipak imate ponudu baš za turiste, znači tipa predstave na engleskom ili slično. Što ste ove godine pripremili baš za stranu publiku? U svakom slučaju, ono što je i novina, da će ove godine biti 90% predstava titlovano na engleski jezik, znači, a to su sve predstave koje su rađene prema hrvatskoj baštini, odnosno hrvatskim piscima. I sve je to samo dio noviteta kojima će najstariji hrvatski festival, nimalo ne sumnjamo, hrabro i opremljeno zakoračiti u novo doba.